Na nacrtu rezolucije radilo se duže od 12 mjeseci, kako je i sam kazao predsjedavajući predsjedništva Bosne i Hercegovine Denis Bečirović. Njenim usvajanjem Balkan je ostvario novu priliku za katarzu, dodaje, pozdravljajući historijski ishod glasanja pred UN-om za cijelo čovječanstvo. 84 glasa za i samo 19 protiv je velika i ubjedljiva pobjeda. Važno je također reći da 68 glasova uzdržanih ne negiraju presude sudova Ujedinjenih nacija. Mnogi od ambasadora ovih država to su mi i direktno rekli. I ove države će također obilježavati 11. juli kao Međunarodni dan sjećanja i obilježavanja genocida u Srebrenici. Rezolucija je stavila tačku na pitanje genocida, smatra Željko Komšić. Dodaje da će Bosna i Hercegovina iz svega izaći jača. Iako su u prethodnom periodu sa različitih strana pristizale i različite reakcije, federalni premijer Nermin Nikšić kroz rezoluciju vidi lekciju poslanu dijelu čovječanstva koje, kako on smatra, još ne zna razliku između dobra i zla. I stranke demokratske akcije smatraju da je rezolucija dijelom zaustavila izjednačavanje strana. Ona skida hipoteku sa vrata srpskog naroda. Naravno da narod nije kriv, ali srpski narod izbjegava da se suoči sa istinom. Njemačka je u proteklom periodu svoju podršku iskazala kroz nesebično zalaganje i samo kreiranje rezolucije, što su i danas snažno potvrdili iz njemačke ambasade u našoj zemlji. Ističu da je žalosno što je rezolucija izazvala toliko političkog uzbuđenja. Drago mi je što se u potpunosti slažem sa predsjednikom Dodikom, barem u jednom. Naravno da Srbi nisu genocidan narod, tako nešto ne postoji niti to stoji u rezoluciji. Ona ističe da krivičnu odgovornost mogu snositi samo konkretni počinioci, a ne grupe, narodi ili zajednice. Odluka o donošenju rezolucije naglašava značaj priznavanja i odavanja počasti žrtvama genocida, navode iz OHR-a. Visoki predstavnik poziva sve da udruže snage u izgradnji povjerenja, mira i suživota. Rezolucija mora služiti kao pokretač ozdravljenja i razumijevanja, umjesto da se iskorištava za uske političke ciljeve. To nije čin usmjeren protiv srpskog naroda ili Republike Srpske. Svaki pokušaj da se ova rezolucija stavi u takav kontekst pogrešan je i zlonamjeran. Većina političara sa sjedištem u Sarajevu smatra da Bosna i Hercegovina dobro treba zapamtiti zemlje koje su glasale protiv usvajanja rezolucije. Ministar vanjskih poslova Bosne i Hercegovine još jučer je najavio kako će naša zemlja poslati protestnu notu svim zemljama, njih 19, koji su glasali protiv usvajanja rezolucije.